budimo grad danas i budimo grada svi skupa, jer zaista svi mi jesmo grad Varaždinci, a mi ih sve pozivamo da i aktivno sudjeluju u svemu što vide, u svemu što promišljaju. Dakle, tko smo mi? Mozaik lokalnog političkog djelovanja u našem gradu od danas čini platforma Budimo grad. Budimo grad je lokalna, nezavisna, građanska i politička platforma nastala iz nezadovoljstva građanki i građana okupljenih u građanskim inicijativama na društvenim mrežama, u kojima se u 2 godine raspravljalo, predlagalo, ukazivalo na ozbiljne nepravilnosti i nepravde, koji su, osim na društvenim mrežama, pokretali druge oblike aktivnosti od kojih su najvidljiviji bili prosvjedi, kako bi pokušali utjecati na promjene u gradu. Za početak je važno reći što nismo. A nismo stranka, nismo udruga, nismo društvo i nismo klub. Mi smo se okupili u platformu koja se svojom strukturom i načinima odlučivanja bitno razlikuje od svega nabrojenog, a tu platformu čine građanke i građani zainteresirani za dobrobit svoga grada i zajednice. Koliko god bi to trebalo vrijediti za sve koji promišljaju i rade za grad, smatramo da se ta vrijednost negdje pogubila i često nestaje u odlučivanjima. Mi smo ljudi koji su se odlučili izaći, aktivirati, pokazati drugačije načine komunikacije i ne vladanja, nego upravljanja zajedničkim dobrima u gradu, koji su spremni uložiti svoje znanje, stručnost u različitim područjima svojih djelovanja, svoje vrijeme i ono